Šibenski biskup Ante Ivas prigodom svetkovine Božića u prošli utorak pohodio je dom za starije i nemoćne osobe Cvjetni dom u Šibeniku. Slavio je euharistiju za štićenike doma. Uz biskupa koncelebrirao je župnik Župe Vidici i duhovnik u Cvjetnom domu fra Ivan Penava te biskupov tajnik don Roko Glasnović. Pa evo, ja bih se prvo zahvalio dakle onima koji me pozivaju uvijek i dočekuju. Tu je sestra Božena, gospođa Zlatka, socijalne radnice, i s njima mi uvijek drago kontaktirati i dogovarati. Kada dođem, ovi stari ljudi, lakše reći starci, su uvijek radosni, veseli, uvijek me dočekaju s pjesmom. Ima ih nekoliko koji nisu vjernici katoličke vjere, ali uvijek rado sudjeluju u programu ili kaže žele pjevati. Pjesmom se razveseljavaju i time obogaćuju svoj život. Nekoliko njih redovito idu na ispovjed, tu su naši župljani koji me već poznaju od kada sam došao, tako da im je drago uvijek kada ja dođem. Evo, za ispovjed su pomogli i svećenici iz svećeničkog doma u Šibeniku. Pa uvijek je potrebna ispomoć, taj dan nastojimo pozvati što više susjednih župnika, međutim oni su ponekad već u blagoslovu kuća pa ne mogu. I zato je ovo jako bogato iskustvo gdje stari svećenici koji su u mirovini dođu ispovjedati ljude koji su već ovdje u mirovini. Ove godine se četvorica odazvalo, posebno mi se zahvalio don Ivanu Ivi Babačiću koji to voli organizirati, dovesti ih i čuti evo riječ od tih ljudi, osloboditi ih grijeha za Božić, da taj osmijeh koji bude svaki put kad se ta misa bude još veći. Obraćajući se u homili, biskup je ukazao kako starost može biti iznimno plodno vrijeme života. Potom je ukazao kako su Isusa najprije kao Mesiju prepoznali starica Ana i starac Šimun. Ja vam želim prenijeti radost Božića kojom je Bog obradovao sve one koji su imali životnu muku. Kad vam je teško, kad mislite da ste ostavljeni, uvijek možete susresti Gospodina. Božić nije samo jedan dan. Želim da Božić osjećate i da mu se obraćate u molitvama, poručio je biskup Ante Ivas. Ravnatelj doma Tomislav Ninić zahvalio je biskupu na trajnoj brizi za stare i nemoćne u gradu Šibeniku. Mi u domu smo izuzetno počašćeni dolaskom oca biskupa koji gotovo svake božićne blagdane ovdje kao i uskršnje blagdane uveseljava naše korisnike sa svojim dolaskom i sa svojom čestitkom. Naravno da za naše korisnike kao i za radno osoblje u našoj ustanovi ovaj dolazak oca biskupa mnogo znači, pogotovo za naše korisnike koji eto u propovjedi našeg oca biskupa gotovo uvijek pronađu mir i blagostanje za ove blagdane koji nas očekuju. Nakon misnog slavlja biskup je štićenicima podijelio prigodne poklone dok su korisnici biskupa darovali svojim ručnim radovima. Ono, dva dana ranije su bili za ispovjed, imali smo ispovjeda, Božić je bio odličan, imamo i bolji ručak, imamo sve lijepo, da, svečano i tako. Koliko vam znači ovaj posjet oca biskupa i ova misa? Puno, puno, da. Svake godine dođe i, jer sam mu i lani isto nešto, ona, eto, jer on je iz Vodice, ja sam isto Vodica sam udana, da, muž mi je bio iz Vodica, zna ga i gospodin biskup i eto tako. Kakav je bio Božić ovdje u Cvjetnom domu? Nisam bila u domu, bila sam u Primoštenu, ali brzo sam se vratila jer mi je ovdje mir i spokoj. Kakav je život ovdje? Super, ako si čovjek i ako si pravi vjernik, ne fali na ništa, sito nam je, čisto nam je, a najsretniji smo to što imamo molitvu i u petak i svakog mjeseca, bare jedan put. Ja sam prezadovoljna i kažem starcima, ne mučite se, nego dođite ovamo dok možete. Koliko vam znači ova misa i posjet biskupa? Od toga živim i da mi nije toga bilo bi mi teško. A ono svaki petak već se ohrabrim i sa ono našom malom molitvicom. Malo se razveselimo, malo se popričamo i to i meni je super. A dođe li župnik? Župnik da, dolazi, najprije je bio naš domito koga smo svi volili, a sada i ovoga kao i svakoga drugoga. A posebno kad dođe biskup onda je to velika fešta. Danas sam mu rekla, biskupe, zaboravili ste me, nisam te, uvijek si ista bila i ostala.